Dobra večer svima, 25.3.2019. godine ponedjeljak, Moje ime Balint i evo mene opet nakon dugog vremena izbivanja, ali e, sa mnogima od vas u Hrvatskoj i Sloveniji smo se sreli. E, prošloga tjedna krenuli smo u subotu u Čakovcu, ponedjeljak smo bili u na info u Splitu. Vidjeli ste koliko novi diploma su oni sakupili od prošle godine. Zatim smo utorak već bili u Ljubljani, srijedu u Zagrebu, četvrtak u Pulu i u petak smo odradili Rijeku. Tako smo završili ovu turneju od 2650 km, 7 dana, 6 gradova i ostali smo živi i čitavi. Malo je bilo iscrpljujuće, ali E, bilo je lijepo družiti se sa svima vama, tako da nastavljamo i dalje sa radom. Ja sam za večeras pripremio nešto drugačije. E, ako ima, evo ima nas 61 osoba, e, zamolio bi ako ima netko da još nije čuo webinar ili nije prisustuo na nekom našem seminaru, pa samo da napiše ovdje u chat, ovdje lijevo dolje gdje pišete pozdrave i sve. Pa samo da znamo da li ima tako nekih. Jer danas neće biti webinar namijenjen za nove ljude, nego sam pripremio nove informacije koje sam dobio sa današnjeg sastanka u Mađarskoj i koje sam dobio od Vladimira Maslova sa zadnjeg webinara i malo sam htio malo prodiskutirati o tim stvarima. Pošto prošli i pretprošli puta ste slušali Atilu koji to fantastično odradi, pa ako baš nekome treba prezentacija na YouTube se može staviti, može se preslušati i da, da čuje ali bit će i sljedećih puta. Ja ću, ako stignem idući ponedjeljak, do kuće, a trebao bi stići, samo malo kad mi ide avion, znati da sam od srijede do sljedećeg ponedjeljka, do prvoga četvrtog, ovdje u Šarđi, u Dubaju, i ponedjeljak prvoga bi trebao negdje u Zagreb sletiti, ja mislim negdje pola tri. Pa, eto, potrudit ću se da stignem, da e, ako i ne budem ja držao webinar, pa makar jedan dio, da kažemo što je e, novo tamo. E, pokušat ću se i susresti sa Junickim, stvarno idemo ovako nepoznato, znamo lokaciju li sve to, ali gdje su uredi, gdje se nalaze ljudi iz Skyway-a, to stvarno nemamo pojma, ali ćemo, evo, potrudit ćemo se da nađemo šta možemo, slikamo, snimimo, pa ću vam eh, poslati. Ne znam da li ima tamo neka kartica koja ima njihov internet, pa da napravimo nešto i uživo. Ako ne, onda ćemo snimak, pa to kad dođem u dodir sa wi fi Jer drugačije ne možemo jel, poslati. Evo, ja se isto radujem. Sutra počinjemo spremanje. I već u, mislim, u pola tri u srijedu leti avion direktno iz Zagreba za Dubaj. No da vidimo što imamo novoga. Evo ja sam napravio bilješke. Pa da ne zaboravim. Idemo ovako krenuti. E, jako mnogo pitanja je bilo sada. Pa su to uglavnom pitanja i odgovori, pa ćemo malo prodiskutirati o tome a povremeno ću vidjeti ako nešto i zapišete na chat. GTI, to je Global Transport Investment, je tvrtka na koju je Anatolij Junitski prenio svoje intelektualno vlasništvo. Dakle, to trebamo znati i znamo da je tada, već 2014. godine, kad je osnovana kompanija, to procijenjeno na 400 milijardi dolara. Skyway Capital to je kompanija preko koje mi radimo je posrednik za investitora i usput Skyway Capital je agent od strane vlasnika GTI tehnologije a ne Netko sa ulice kao što to Netko misli dakle Skyway Capital služi za posredovanje da investitori mogu doći do svojih paketa i Skyway Capital e, ništa ne prodaje, ali pruža uslugu posredovanja investitoru za ulaganje. I zato imamo ugovor o osiguranom zajmu, tako da sve bude zakonski i kako bi sve stiglo na svoje odredište, a vjerovnik koji želi primiti zalog bit će uvršten u registar poduzeća. To znači da ćete raspolagati sa svojim. E, dionicama koje će biti izlistani na vanjskoj burzi. To potvrđuje izvadak iz registra koji svako ima u svom uredu i ovaj izvadak potvrđuje potpis i pečat Anatolija Junickog. To znamo na moji certifikati gdje se to može i skiniti u PDF dokumentu. Ne bude odmah gotovo, nego treba proći određeno vrijeme kada nam se pojave ti certifikati, kada već možemo naručiti one certifikate za 10 dolara i onda to možemo vidjeti. Pitanje, mislite li da će Skyway dionice ući u IPO po cijeni od 1 dolar za jednu dionicu? Kaže Maslov, da ja ne samo da mislim, siguran sam, jer su to pravila ulaska dionice na tržište. I oni uvijek ulaze po nominalnoj vrijednosti. E, nominalna vrijednost dionice svih RSS holdinga, 1, 2 i 3, iznosi 1 dolar. Dakle, e, nema sumnje, to je sada e, opet, po ne znam koji puta, i službeno potvrđeno, jer sve što Vladimir Maslo kaže, to je član upravnog odbora, on to vrijedi znači sve i službeno. A i vi vidite na vašim certifikatima i na ugovorima da je nominalna vrijednost znači 1 dolar. Sudjeluju li sve dionice, svi 400 milijardi u raspodjeli profitabilnosti dividende? Da, jesu, 20% dobiti ide na dividende, a 80% na daljnji razvoj transnet tehnologije, znači čista, čista dobit 20% se isplaćuje u dividende. Zatim, kada će se paketi dionica rasprodati, oni su to napisali ponestati, a početi paketi ciljanih projekata. Kaže Maslov, ponuda investicijskih paketa za kreditiranje sa zalogom, dakle to je tako službeno moraju reći, završava se kada se završi 15. faza i završi Skyway certificiranje. A paralelno se priprema više desetaka ciljanih projekata, od kojih 80% nema početno veliko financiranje. To znači da će biti uglavnom ti manji projekti, to treba znati da već Skyway Capital priprema, i oni bi trebali biti financirani putem ICO sustava, odnosno putem tokena. Nisam rekao da će biti dividenda 25% to nikada nisam rekao, 20%. To je, to svi govorimo, to je neko greškom čuo, jel? Ja? 20% je neto dobit, 20% ide na dividende, to uvijek govorimo. Uglavnom, u memorandumu je napisano da je glavni cilj projekta stvaranje i razvoj Skyway tehnologije, i njezina prodaja za javnu uporabu. To znači da sa našim novcima, s koje je prikupljen u vidu zajma, a oni će nam dati dionice, za to se financirao Tehnopark, onda stvaranje Skyway tehnologije u tvornici, u proizvodnji, onda stvaranje tih šina što su stavili u ekotehnopark. Znači kompletno i e, prodaja za javnu upotrebu, to znači da e, prodaja tehnologije za gradnju, znači za ciljane projekte. Lunici e, tvorac i voditelj generalni direktor string tehnologije bavi se razvojem Skyway projekta i nije odgovoran za aktivnost tvrtki i fondova koji se bave kreditiranjem. Dakle, on ne može sada utjecati ako vama nije promijenjen broj telefona ili želite e-mail adresu ili vam nije verificiran. Dakle, to se trebamo obratiti korisničkoj podrški dakle, u Skyway Capitalu. Jer mnogi ljudi su, ne znam iz kojeg razloga, počeli slati mailove i unitskom za neki svoj problemčić. Ja? Mi se sada nalazimo u 13.2 pod fazi i spremamo se za fazu 13.3. To će biti sada najavljeno rekli su krajem ovog mjeseca, a očekujemo negdje sredinom četvrtog mjeseca da ide ta faza ne izlazi se sa 400 milijardi, to nisam rekao, na burzu se izlazi sa 133 milijardi. Profit se dijeli na 400, zato što je to kompletna znači korporacija. Ali samo 133 milijardi će i izaći na burzu, od toga više neće izaći. To trebamo znati i to smo uvijek govorili. Uh, matična kompanija se priprema, uh, priprema, platformu za kripto rješenja. Uh, većina procesa zahtjeva licence, a to je dug proces. I to je pitanje u koju zemlju treba startati, koja bi trebala biti povezana sa određenim teritorijalnim financijskim regulatorom. Sve mora biti jasno usklađeno sa međunarodnim pravom i potrebno je vrijeme proračun i mukotrvno proučavanje zato to ne ide baš e, tako lako i jednostavno pa vidite sad već ima ne znam koliko tisuća tokena i kriptovaluta a svega nekolicini je to uspjelo da se pokrenu i da, da opstanu jel e, pronalaženje ciljanih projekata putem icoa kaže svi ciljani projekti mogu se i jedino financirati putem ICO-a. -ja. To znači da sve ove ciljane projekte koji budu sada išli, ići će preko tokena, znači neće biti više klasične dionice, jer dionice se ne mogu ponuditi jer se pojavljuju brojne pravne poteškoće. I to nije tako jednostavno kao što se čini na prvi pogled i kao što bi lajci mogli misliti. Zato će sve ciljane projekte znači financirati putem tokena. Sada se radi da odnosno krećemo prema porastu vrijednosti dionica iznad jednog dolara, jer jedan dolar je nominalna vrijednost. Dakle, kompanija se koncentrira na to da jedna dionica bude iznosila realna vrijednost i više od jednog dolara. Da li je certifikat izdan za upotrebu tehnologije ili proizvodnje? Tehnologije i specifična vozila su certificirana za usklađenost sa zahtjevima. Na primjer u Minsku je razrađen prometni sustav druge razine, ali ako dođete u Vijetnam, proces izgradnje treba biti i tamo certificiran jer mora zadovoljiti lokalne zahtjeve. E tu imamo jednu e, dobru vijest da je potpisan ugovor sa sečenjem Mađarskim univerzitetom koji će pripremati te certifikate za sve europske zemlje i Švicarsku, i na taj način će se ubrzati proces. I to je, to je ugovor, evo, službeno već i potpisan, tako da e, mogu ići, znači, šta to znači? Znači, certifikati, dozvole, građevinske dozvole, koje će izdavati pojedine e, lokalne zemlje. Da vidimo ili ima pitanja. tokeni ok e, dobro nećemo sad ulaziti u tu temu za tokene i ostale znači koine e, hoćemo li do kraja godine zatvoriti ulaz u matičnu tvrtku e sada postavlja se paralelno pitanje Hoće li se zatvaranje matične tvrtke dogoditi kada sve bude prodano ili još kad je u financiranju? Našim riječima, da li će se čekati svih 15 faza da se proda ili će se zatvoriti prije 15. faze? To je odgovor na koji jedino Anatolij Junicki može dati odgovor i on će to odlučiti. Vi znate da je on dao onaj intervju prošle godine, ako projekti samo u Emiratima krenu u izgradnju, više desetaka projekata, onda to, to je vrijednost neki 30 milijardi dolara, znači on bi mogao dobiti 7-8 milijardi pologa, kapare, tada je rekao da se zatvara i ovih sada već manje od 60 milijuna dolara znači onda neće nedostajati ta sredstva. Tako da ja znam da cure informacije neslužbene da i prvi šesti se priprema zatvaranja, ali sve što je neslužbeno mi ne, ne spominjemo i ne govorimo tako da se ne hvatamo za datume. Dakle, može biti svašta. Sada se ide redom, jer prijelaz na 14. fazu će biti za mjeseci pol do dva mjeseca. Znači, ako je sad 25. Znači, u početkom petog mjeseca možemo očekivati za tva, prelaz na 14. fazu. Bez obzira šta je Unitski dogovorio u Emiratima, to naravno ovisi sada, kada oko polovine petog mjeseca bude predan projekt i bit će taj seminar organiziran od strane skyway tamo. Onda će nakon toga, kada krene znači, testiranje pro, prove, prve probne vožnje, i tu, će, tu će cijeli svijet pratiti kako to funkcionira u praksi, u, u stvarnosti, jel? znači van nekog parka, tako da se svašta može događati. Očekuju jako puno. Oni očekuju Australiju i Novi Zeland i Vijetnam, Indija, Indonezija, dakle sve te zemlje koje, sa kojima su već dogovarali projekte i potpisivali projekte. Da, da, da se vidi znači taj prvi pokusni kunić da bi to tako nazvali. Da vidi sve kako će funkcionirati. Velika je potreba za proizvodnjom Unitraka i Uniconta, Znači, to su teretni, Unicont su prevozi kontejnere, jer jako velika tržišta stoje za njih. Tako da počeli su i to pregovarati. E, ovo je isto zanimljivo. E, možete li nam reći o tehnologiji gradnji kolosijeka odnosno e, trasa? Hoće li to biti 1 km dnevno ili više ili manje? Kaže Maslov, moguće izgraditi još i brže. Na primjer, dio od 10 km je podijeljen na 10 dijelova i svaki dio može biti odgovornost jedne ekipe a 10 km može se izgraditi za jedan dan ako je baza dobro pripremljena. Znači najvažnije je pripremiti bazu za to, znači sve operacija, pripreme, tehnološke stvari, materijale i onda praktički u jednom danu 10 ekipa napravi i 10 km. Uglavnom, ja sam primijetio da Junickog to ne zabrinjava, njega više zabrinjava ove građevine, što mora ovisiti o e, tim e, drugim izvođačima, a trasa onda stvarno ide, znači, jedna ekipa, jedan kilometar dnevno može odraditi, deset ekipa, to se tamo radi danonočno, samo u Emiratima, i mislim da to neće biti e, problem. E, onda, prijetnje i neprijatelji. Sve je veća prijetnja posljedica različitih online tronova koji postoji sve profesionalniji u završnoj fazi. I to je rizik jel, sukoba interesa. Ispostavilo se da se natječemo ne samo sa prijevozničkim tvrtkama, već i sa takozvanim investicijskim projektima koji nude sve, i šalju spam mail na sve investitore. Znači, stvaramo si jednu konkurenciju i konkurencija gleda da podmeće noge, tako da uvijek ima takvih, od početka je bilo, ali evo sada isto još uvijek takozvani trolovi. Postoje li procijenjeno vrijeme ulaska u IPO? Da li, je, da li danas znamo datum izlaska na burzu, ako prevedem na naški, planirano je nakon završetka 15. faze. To znači da projekt treba biti završen što se tiče certifikacija, da postoji opskrba sa materijalima, treba postojati nekoliko ciljanih projekata u radu, a oni su već Marina Gorka i Šarđah, znači za početno vrijeme je i to, i potrebni su nam radni projekti, dva, tri, barem pet komada, tako on nabrajao, gdje se znači izgrađuje, znači proveden ICO. Kao i radna kripto platforma, sve je to poželjno. E sad, Maslov je u prošlom webinaru govorio, da je izlazak na burzu po njegovom od 2019. do 2021. Dakle, imamo Marinu, Gorku i Šarđu, pet ICO projekata i kripto platforma isto treba biti gotova ove godine. Ja mislim da ove godine sve to mogu pripremiti i da je realno onda sljedeće godine da mogu ići. Ali opet kažem to je moje mišljenje, neko kaže 2.20, neko 2.21, vidit ćemo, proći će i to vrijeme brzo. Jesu li moguće dividende u 2019. godini? Kaže Maslo, sve je moguće, sve ovisi o tome koje dividende trebate. Bilo je slučajeva kada je tvrtka plaćala formalne dividende 1 cent za jedan paket dionica. Formalno održali su obećanje, ali što je dobio investitor? Kaže, trebamo ozbiljne i čvrste dividende. Razmotrimo što znači dividende u 2019. Pretpostavimo da matična tvrtka završi ove godine sa dobiti od 100 milijuna dolara šta je profitabilnije, daljni razvoj tvrtke ili isplata dividendi. 20% je 20 milijuna i kad se to podijeli, pretpostavimo na, on je rekao tu, 200 milijardi dionica, kakav je interes investitora, zato i vrijedi li tvrtka troši takva sredstva. Evo tu ću sada pojasniti. Dakle, matična kompanija di, dividende neće isplaćivati sebi, znači barem prvi par godina, ali za ovi 133 koji budu vani, to će isplaćivati. Znači, novac će isplaćivati vlasnicima, a kompanija će uložiti u razvoj za sebe. Kaže da je tvrtka Alibaba počela isplaćivati dividende nakon 18 godina. Jel? Naravno, mi nećemo toliko čekati, jer postoji potencijalno i potencijalno i vrlo obećavajući projekti u Šarđi Emiratima, samo što Junicki sada nema pravo to danas objaviti. To su ti novi projekti koje, koji su samo rečeni i gdje su mi imamo jednu skicu gdje bi to mogli, mogli biti ti projekti, ali Evo vidjeli ste kao što je ovaj projekt u šarđi koji će biti jedna prekretnica i mi ćemo sada e, tražiti informaciju da dobijemo e, da li se može u petom mjesecu ili u šestom mjesecu otići tamo i provozati. Jer mi naravno ovaj tjedan nećemo se voziti, ćemo samo gledati ovaj projekt, kako je izgrađen i šta se napravilo. Ograđeno je sve, znam, ali eto, pokušat ćemo i mi napraviti neke slike, kao što su i ovi koji su bili tamo. A 12. ili 19. najvjerojatnije 19.6. 19. 6. ćemo organizirati skupni odlazak, ali sa junijskom ženom ćemo dogovoriti da nas tamo neko primi, znači da ne idemo samo ovako na divlje, i da budemo sigurni da ćemo se moći provozati u šarđi sa ovim junikar ili već koja vozila budu tamo. Okvirna cijena iz Zagreba je negdje oko 800 eura, podrazumijeva avionsku kartu, povratnu, onda napravljena rezervacija za 19.6. Eto, hvala Aljoša. I hotel sa doručkom, i to je sedam dana, i još tri dana sa turističkim vodičem na hrvatskom jeziku. I danas sam razgovarao sa Laslom. Oni bi isto imali možda 30, možda 50 ljudi. I tako da možemo ići i veći skup, pa možemo čak i napraviti neki seminar tamo, ili barem neku gale večeru, da se malo družimo. Uglavnom postoji velik interes i tako ako idemo skupno, možemo i povoljnije proći. A evo, čim budemo dobili saznanja, jer 15.5. treba biti predano, pa ja mislim kroz sedam dana da bi mogli znati onda uh, da li je to sve ok. I, i ko se bude jel, želio prijaviti uh, da, da ide i da to vidi uživo. Uglavnom u petom mjesecu neće nitko ići od nas. Znači uh, ostaje nam taj 19.6. I vidit ćemo koliko mjesta može biti bit će neki... E, bit će limitirano mjesto da možemo sve na vrijeme organizirati. Ako netko želi sam ići za 361 euro, iz Zagreba ima povratna karta, tako da nije nikakav problem. A, ovo ćemo mi ovako organizirati. Što se tiče Maslova, to su najvažnija pitanja i odgovori na koje on govorio sada na zadnjem webinaru, a ja ću samo još dopuniti ovaj moj današnji sastanak sa Laslom. Sada se formira jedna kompanija koja će u suradnji sa Skyway Capitalom već su potpisali i ugovor, raditi direktno investiranje za, naravno da će biti zlatko, da to ćemo sve objaviti, najdetaljnije sve, tako da nije nikakav problem. I... Da, počeo sam govoriti o projektu San Bernardino. Tu se treba isfinancirati od strane skyway od 50 do 55 milijuna eura, jer projekt može biti od 120 do 132 milijuna eura. I ja mislim za 2-3 tjedna da ćemo imati veći detalje, pa tko bude želio sudjelovati u tom projektu, daćemo informaciju da si uzme dionice, isključivo će biti uplata putem devizne doznake banke. Za sad je minimum 5000 eura. Sad, da li će to smanjivati ili neće, vidit ćemo, ali već sljedeće godine može očekivati, bit će dvije opcije financiranja, odnosno dobiti, da li želi jednu za garantiranu dobit, znači sve ovjereno ugovor kod javnog bilježnika i sve, a druga će biti da dobiva već sljedeće godine dividendu, što je po meni još bolja opcija. Uglavnom kad budemo imali te detalje, to ćemo isto ovaj, reći. Tu očekuju puno velikih investitora, zato što je povrat praktički između godine i tri godine, dakle ne čeka se dugo, to je ciljani projekt i dobivaju dividendu, znači prave dionice će biti i mislim da će isto biti zanimljivo. Ali to neće ići, barem sam Bernardino, u ovaj naš kompenzacijski plan, bit će znači puno, puno ovaj, E, Izvod za Dubaj za dva dana na Facebook grupu, eto super. Uh, što imamo još novosti? Pa eto, ovaj sljedeći tjedan, nadam se da, da će biti zanimljivo da objavimo sve. Uh, <laughs> anu je jako zanima ne dijeli profit na broj akcija koje su u opticaju. Pa evo, moram priznati da ja valjda maslovi, tako pojedini ljudi znaju te detalje. Znači, onako kako ja razumijem, ovih 133 milijarde koje budu na burzi, znači, oni će dobiti novčani dio a ono što nije na burzi će se ukrenuti u razvoj. Evo, ja tako razumijem, ali to što ja kažem to nije službena. Znači, ja nisam član upravnog odbora, nemam uvida u te informacije, znači ja mogu samo prenijeti informacije što dobijam od njih i što dobijam sa, sa službenih webinar. kada dođe do toga do isplate dividendi onda ćemo to znati puno detaljnije. Evo može još ako imate nekih pitanja. Dobro, ako nemamo pitanja, evo ja bih ovime i završio. Ovaj večerašnjeg malo kraći webinar. Prezentaciju nisam evo, pukla je izgleda veza zato nije otišla gore, ali vjerujem da ste vi već svi čuli tu prezentaciju, sad je malo promijenjena, ali neće biti nikakav problem. Šta je sa investicijskim fondom? Ne znam sad na koji fond, misli Ana. Tokaj možemo stvoriti vi i ja i preko noći prodati za koliko na blockchain koji je kompleksni. Eto. Kad bude firma na burzi, pojavi si kupac od 10 milijuna eura, tko će mu prodati? Pa svako će moći prodati, ako, ako nema prodaja onda cijena raste gore. Ali 10 milijuna eura mislim da će se moći. Sada nije maslo govorio o tome, ali Junicki je to naveo još prošli puta da će željeti i kompanija Skyway otkupiti dionice nazad, a i veliki investitori tako da ja vjerujem da prije burze će biti ponuđeno da možemo prodati naše udjele ulaganje u investicijski fond o kome je bilo e, riječi skoro u investicijski fond ne znam sada na koji fond misli stvarno <laughs> Na ovaj rcg što je u skyway kapitalu e, Stari webinari pa u našoj facebook grupi su, e, e, su Svi webinari koje stavljamo tako da se tu mo mogu naći Ali Evo ja mogu staviti i samo malo, webinari. Evo zadnji od 18.3. I... Zabarite, da si neko Evo ga. Pa taj Royal on je u funkciji. Dakle, svako može tamo od 10.000 dolara investirati ili više i mogu i amerikanci. On se nalazi u back office-u u, u Skyway Capitalu. Mi nismo tu investirali jer nismo imali do sada potrebe za time. Pa eto, višnje da u ste i to se može, može dogoditi. Isto tako, isto i pasti i povećati se cijena. Samo ne treba zato paničiti i prodavati. Eto, sutra je Kristijan u subotici. Tako da imamo info tamo. Dobro. Evo onda za večeras toliko i vidimo se, čujemo se na sljedećim webinarima i na infosastancima. Želim vam svima ugodnu večer, puno uspjeha i eto, ja čim budem mogao šaljem informacije. Hvala lijepa na pozornosti i laku noć.